Vaše ime i prezime, molim. Rosanda Karadžola. Dobro, gospođa, i zašto ste vi ovdje i što vama... Inače sam otočanka koja sam čak 46. rodila. Živite ondje ili živite u gradu? Živim ovdje sad jer sam se razbola, ja i suprug smo dalje, možda 20 metara od vas. A Liti je Kaprija ili? Ne znam jer smo jedno i drugo, ja srce, a on može tamo. Dobro, razlog prosvjeda. Razlog prosvjeda je naše, zato jer je problem od naše rive do svih naših kuća doći iz razloga što nemamo mogućnosti da kupujemo dole na otoku i vječito smo vezani sa teretom od 30 do 40 kila i to sa rive koja je nova napravljena do naših kuće je negdje 2,5 do 3 kilometra, to ne mogu stari ljudi jer ja spadam već u tu kategoriju 78 godina, zbog toga prosvjedujem. A prosvjedujem je moj zbog toga, jer zbog juga brodovina ne pristaju, a ovdje na ovoj rivi i na tom dijelu zapadu je napravljena ta riva, jugo će još više smetati, tako da čim bude malo vitra, mi ne možemo ni pristati, a ne možemo normalno ni donijeti te naše stvari koje smo prisiljene kao umirovljenici. Mislim da vam ne treba govoriti.